Ovaj film propituje koncepte politike, identiteta te kako je ona stvorila duboke podjele u društvu koje su sada prijetnja velikom broju demokratija. Od aktiviste za građanska prava do vođe ekstremno desničarske organizacije, svi su spremni braniti svoju verziju američke demokratije, svi uvjereni da su u pravu. Ima li nada za budućnost demokratije u zemlji koja je toliko duboko podijeljena ili se SAD kreće ka još jednom građanskom ratu? Obrisi demokratije. Imali smo san. Srijeda 17.05 na Al Jazeera.